Sutra u Sabor stiže zamjenik glavnog tajnika NATO-a objasniti zastupnicima sve detalje misije EnSATU oko koje se već tjednima vodi politička bitka, primarno između predsjednika Zorana Milanovića i premijera Andreja Plenkovića, posljedično i između vladajućeg HDZ-a i ostalih oporbenih stranaka u Saboru. Budu li i dalje pratili Milanovića pod, kako kaže, ruske skute, premijer Plenković obećava oporbu 100 godina prozivanja. Evo što je jučer rekao o tome. Nakon što je izmanipulirao tu ucijenjenu oporbu, da ga slijede u laži i guraju isključivo jedino za korist Rusije pod ruske skute, time nas de facto čine članicom saveza koja nije nužno pouzdana, koja ne razumije dobro od lošega razlikovati i čine uslugu politici Putina i politici Rusije, a ne pružamo ruku solidarnosti Ukrajini. Kostenijan, Studio Živo je Marin Živković, zastupnik kluba Možemo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar. Vi ste i član Odbora za vanjsku politiku koji sutra zasjeda u Saboru zajedno sa saborskim izaslanstvom pri parlamentarnoj skupštini NATO-a i na koje će zapravo drugi čovjek NATO-a dati informaciju o emisiji EnSATU. Za početak, idete li na tu sjednicu? Da, naš klub će sigurno biti na toj sjednici i zapravo ćemo iskoristiti priliku da postavimo neka važna pitanja koja za sada, nažalost, evo nismo dobili odgovore. Svi koji primjerice? Prvo ćemo pitati, želimo dobiti na uvid taj dokument koji je deklasificiran sada na sjednici Sabora, zapravo za vrijeme sjednice Sabora kad smo o tome raspravljali. To je bio prošli tjedan u srijedu, čini mi se, ili u četvrtak. Tada se, ako se sjećate, dosta dramatično usred rasprave, nakon što je ministar Anušić više puta rekao da zapravo nije htio decidirano reći, da neće biti zapravo nikakvog personela na teritoriju Ukrajine, u jednom trenutku se deklasificirao taj dokument iz kojeg je zapravo, tako nam kažu jer ga nismo vidjeli, bilo jasno da će ipak dio časnika, i to je izvijestio premijer Plenković dok je ministar Anušić bio u Saboru, da će ipak dio personela biti na teritoriju Ukrajine. Sad, mi ne znamo tko je uopće klasificirao taj dokument kao tajan, koji je bio proces deklasifikacije, kako je to funkcioniralo da u roku od jednog dana se tako nešto važno dogodi. Tako da imamo puno pitanja oko toga. Mislim, ja bih isto rekao da ćemo mi na tom odboru sigurno pitati predstavnika NATO-a da li on shvaća da je on trenutno instrumentaliziran od strane politike u sklopu predsjedničke kampanje i da je zato on ovdje zvan. Zato jer se ova tema, nažalost, ne koristi zato jer bi mi pričali o tome kako pomoći jednoj državi ili drugoj, nego se instrumentalizira čisto iz političkih razloga da bi neka tema bila na dnevnom redu i kako bi se neko pozicionirao za predsjedničke izbore. Čuli ste optužbe premijera Plenkovića ne prvi put. On zapravo optužuje sve one koji će biti protiv ove odluke o sudjelovanju hrvatskih vojnika u EnSATU misiji, da zapravo idu na ruku ruskoj politici, da destabiliziraju položaj Hrvatske kao članice NATO-a. Mislite li da će eventualna odluka Sabora da odbije sudjelovanje u EnSATU misiji značiti na bilo koji način narušavanje ugleda Hrvatske u NATO savezu? Pa, kao prvo treba reći da Hrvatska sudjeluje u toj misiji. Znači, bez obzira koja odluka bude o slanju ljudi u Wiesbaden, Hrvatska se već obvezala financijski sudjelovati u toj misiji. Dakle, za razliku od Mađarske, Hrvatska već sigurno sudjeluje i to je bilo potvrđeno na sastanku u Washingtonu. Tako da, s te jedne strane, mi nismo... Da, ali u HDZ-u tvrde upravo suprotno, da je Zoran Milanović pristao na sudjelovanje, a da sad zapravo sprečava to sudjelovanje uz pomoć oporbe. Znači, kako Hrvatska konkretno sudjeluje? Znači, Hrvatska će sigurno sudjelovati u toj misiji. Ja mislim da oko toga je već to je zakucano. Sigurno sudjelujemo barem financijski. Gdje se prijepor stvorio, hoće li Hrvatska slati svoje ljude u Wiesbaden, i onda pitanje koje se naknadno postavilo,
hoće li neki od tih ljudi onda završiti posljednično i na teritoriju Ukrajine, to jest da li postoji neki dio misije koji se tamo događa. Što je konkretno možemo sporno u toj misiji? Je li sporno da se šalju vojnici u Wiesbaden? Je li sporno da bilo koji iz NATO-a bude na teritoriju Ukrajine? Je li sporna samo mogućnost da našoj vojnici eventualno? Što vam je sporno? Nama ništa od toga nije sporno. Nama je sporno što nas cijelo vrijeme na neki način obmanjuje i što mi te informacije svaki put saznamo nakon sjednice nekih od ovih odbora. Znači, mi zato i sudjelujemo na svakom odboru. Jedini smo klub koji je do sada sudjelovao na svim odborima, jer se ispostavlja da na svakom od tih odbora neka informacija koju smo do tada mislili da je istinita, se zapravo pokazala drugačijom. I onda zapravo to utječe i na konačnu našu odluku. Mi zapravo nismo donijeli odluku kako ćemo još uvijek glasati. Ali znači, postoji otvorena mogućnost da nešto što će sutra reći drugi čovjek NATO-a promjene vašu odluku u korist. Ali ne može promijeniti kad kad mi još odluku nismo ni donijeli. Dobro, vaša je odluka dakle još otvorena. Tako, moguće je da ćete podržati ovu misiju. Ali unatoč to, mislim, čak i da mi podržimo, ja mislim da je ta priča da Plenkovićeva vlada ima 2/3 s nama ili bez zapravo promašena. Mi smo vidjeli u petak da on nije za neke odluke imao ni natpolovičnu većinu. To je malo prošlo ispod radara, ali kad je na glasanju bio izvještaj o provedbi Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, njegov koalicijski partner Domovinski pokret je glasao suzdržano. I za tu odluku je bilo samo 74 ruke. Znači, puno manje od potrebnih 76. Kako nisu svi bili u Saboru i to se donosi ta odluka relativnom većinom, ipak je ta odluka prošla. Pa bilo je dovoljno, da je trebalo, vjerujem da bi koalicijska većina bila ipak neupitna. Da, u situacijama gdje ne može skupiti ni običnu većinu u nekim situacijama, govoriti da on ima potencijala za 2/3 većinu, mislim da je to neka tipična navlakuša. Mislim da on želi tu 2/3 većinu, pa on bi valjda nas pozvao na razgovor, pričao o tome. To se ništa od toga nije dogodilo. Nego se samo razno razni odbori i ta se tema nekako napucava u medijima jer očito ima neke koristi. Ja mislim čak da najgore što se premijeru Plenkoviću može dogoditi je da ta odluka prođe u parlamentu jer se onda ta tema završava i onda više on ne može profitirati od nje. Suštinski gledano, koji bi bio interes Hrvatske da ne sudjeluje? Kako bi vama zvučala evo ta činjenica zapravo da u ovom dijelu NSATO misije ne sudjeluju Hrvatska i Mađarska? Da, mislim, Hrvatska, kao što sam rekao, će sudjelovati. Sudjelovat će financijski, ako nikako drugačije. Mađarska, s druge strane, ne sudjeluje ni financijski. Dakle, već tu postoji neka razlika. Pa Hrvatska sudjeluje i u raznim drugim aktivnostima u Ukrajini, da daje podršku i u razminiravanju i financijski. Hrvatska je jedna od država koja najviše zapravo i daje sredstava u odnosu na svoj državni proračun u Ukrajinu. Tako da ja mislim da i to napucavanje lopte i to pozivanje na neku, kako da to kažem, katastrofalnu situaciju gdje mi ili ćemo poslati dva vojnika ili ćemo izaći iz NATO-a, mislim da je to takvo zaoštravanje retorike da zapravo to ne vodi nigdje dobro. Spomenut ću još jednu stvar, da gospodin Plenković želi stvarno postići dogovor i 2/3 većinu, pa ne bi oporbene zastupnike nazivao pačićima, nepismenima i tako dalje. Znači, mi imamo takvu retoriku koja ne ide ka tome da se postigne neki konsenzus. Pa što je jasno iz toga što nije sazvan ni Nacionalno vijeće za nacionalnu sigurnost već ne znam koliko godina, a to je upravo mjesto gdje bi se zapravo takve vanjske politike, takve odluke koje su važne za vanjsku politike trebale donositi. Ne, umjesto toga nema komunikacije između dvije instance koje zapravo trebaju voditi vanjsku politiku, napucavaju se lopte, a u isto vrijeme se zaoštrava retorika, ne kako bi se riješila. Jer da je premijera Plenkovića briga za Ukrajinu, ja mislim da bi on sa drugačijom retorikom mogao naći rješenje. Čini mi se da se možemo složiti oko toga da bi možda rasprava izgledala sasvim drukčije, da se vodi primjerice u veljači nakon izbora za predsjednika Republike. Ali tim više, pozicije HDZ-a i SDP-a oko toga su jasne. Svaka zapravo stoji iza svog SDP kandidata na predsjedničkim izborima, HDZ iza svog premijera. Kako tu pliva onda možemo. Jeste li zapravo na neki način politički ucijenjeni
da birate između ta dva bloka ili ćete odluku donositi u odnosu na njenu suštinu, a to je sudjelovati u MSAT-u ili ne? Znači, ja mislim da smo mi možda jedini ovdje koji u tom političkom prostoru ne raspravljaju toj odluci vezano za predsjedničke izbore. Znači, kakve bi veze trebalo imati da li ćemo mi slati dva vojnika u Wiesbaden s predsjedničkim izborima? Ne bi trebalo imati nikakve. Znači, trebalo bi o meritumu tih stvari odlučivati. To se, mislim, trenutno možete li ne događa. Vi podržati odluku vlade u ovom slučaju koja je ovako postavljena za Plenkovića ili Milanovića, a ne trpiti političku štetu? Pa, mislim, mi trebamo prvo saznati koje su sve implikacije te misije. Ja nisam siguran da mi još uvijek sve znamo. Jer svaki put kad smo mislili da znamo, pokazalo bi se da postoji neki dio misije koji je od nas zatajen. I to se pokazalo već u više navrata. Mislim, ti odbori su malo čak i smiješno izgledali kada bi u stinu, ne znam, Johnny Cochrane izvadio se neki dokument i rekli evo ga, ovdje piše sad da neće biti na teritoriju Ukrajine, a onda smo vidjeli da se... Postoji još neki u kojem piše da hoće. Postoji još neki da. Drugi dokumenti koje nismo vidjeli, kakvi su to dokumenti, čiji su to dokumenti, ko je klasificirao te dokumente, ko ih je deklasificirao i zašto tako brzo, zašto onda uopće bili klasificirani da. Kao tajni ako se to može u roku od jednog dana deklasificirati. Tako da ima tu puno pitanja zašto se to tako radi i nama se isto čini da smo mi instrumentalizirani kao saborski zastupnici na neki način u svrhu neke promocije Plenkovića kao osobe koja se bavi tom situacijom. Da. Osim što mnogi apeliraju da se ta rasprava pomakne za iza predsjedničkih izbora, čuli smo i političke aktere koji kažu da bi stvari mogle izgledati značajno drukčije već za tjedan dana nakon izbora za američkog predsjednika. Očekujete li vi neke bitne promjene u odnosu SAD-a prema ratu u Ukrajini, ali i samo Europi, u slučaju da izbor padne na Donalda Trumpa, odnosno da Amerikanci izaberu Trumpa? Pa, mislim, kod Donalda Trumpa se stvarno ne zna šta se od njega može očekivati. On je pokazao više puta da često se koristi lažima i da je neko ko i zastupa jednu opasniju retoriku, ali da sve ono što on najavljuje, da to ne mora biti tako. Mislim, vidjeli smo i u prvom mandatu niz takvih primjera. Ovi izbori će biti stvarno neizvjesni. Treba reći da Amerika je još uvijek u poziciji nekog globalnog hegemona i da na neki način diktira tempo razvoja i mira, ali i sukoba u cijelome svijetu. Vidimo i zabrinjavajuću ulogu SAD-a u Izraelu i u pojasu Gaze gdje još uvijek izvoze oružje. Mi ne znam jeste li to primijetili, mi smo stavili zaključak u petak na saborsko glasanje gdje smo predlagali da Hrvatska zabrani izvoz oružja u Izrael i da suspendira dozvole hrvatskim firmama koje ili trenutno izvažaju oružje u Izrael ili će potencijalno izvažati, to jest da ne izdaje takve nove dozvole. I nažalost, od vladajuće većine, od HDZ-a, nijedna osoba nije glasala za takav zaključak. Tako da kada se priča o tome tko je na pravoj strani povijesti i ko je tu moralna vertikala, oni bez problema gledaju kako na području kojem već 40.000 ljudi stradalo, od kojih mnogi civila, od kojih mnogi djeca, gdje gledaju potpuno uništenje jednog prostora, gdje je 90% škola uništeno, oni su se odlučili ne glasati za takav jedan zaključak. A to je mjesto gdje smo mogli konkretno doprinijeti tome da tamo bude manje oružja. Idemo sad s ovih vanjsko-političkih na unutarnjo-političke teme. Zapravo jedna od ključnih politika stranke Možemo koja se promovira, čuli smo mi to sada pred ove lokalne izbore i na brojnim presicama i gradonačelnika Zagreba Tomislava Tomaševića, jeste politika priuštivog stanovanja, dostupnosti stanova i za iznajmljivanje i za kupnju za prvenstveno mlade osobe, ali i sve druge građane. Kako u tom svjetlu gledati na ovu odluku Visokog upravnog suda koji je srušio odluku grada Zagreba, odnosno novih vlasti, o najamnjenama u gradskim stanovima? Da, pa mislim, mi još nismo vidjeli tu odluku, to treba reći.
Ne znamo kad će doći sam tekst te odluke do nas i ne znamo zbog kojih su razloga srušili tu odluku. Ali ja bih često objasnio građanima da znaju, u toj odluci se napokon svi korisnici gradskih stanova izjednačavaju i za sve vrijede iste kriterije. Znači, bez obzira ko je kako dobio stan, sada od kad je ta odluka donesena, vrijede isti kriterij i najamnina se određuje u odnosu na primanja. Tako da oni koji su stvarno u potrebi imaju najnižu najamninu, dok oni koji imaju visoke prihode i oni koji imaju možda previsoke prihode da bi uopće živjeli u gradskim stanovima, imaju puno veće najamnine. I mi smo smatrali da je takav način uređenja gradskih stanova, kojih je malo, podsjeću, od njih je svega 6000 jedinica, što je zapravo 1,7% ukupnog stambenog fonda u gradu Zagrebu. Za tako nizak udio stambenog fonda u gradu Zagrebu, mi smo morali s njime raspolagati na najučinkovitiji mogući način, a to je da oni koji su u najvećoj potrebi, oni koji su u riziku od siromaštva, da se prvenstveno za njih namijene ti stanove. Što ova odluka Visokog upravnog suda zapravo znači za provođenje cijele politike stanovanja u tim stanovima u gradu Zagrebu, s obzirom da bez obzira radili se o formalnim ili suštinskim razlozima, ta odluka neko vrijeme jednostavno neće vrijediti. Da, mislim, to je stvarno šteta, jer mi smo baš u pripremi novog natječaja za priuštivo stanovanje, u pripremi smo i natječaja za socijalno stanovanje koje će se po prvi puta i nakon dugo vremena provoditi po fair kriterijima, koji će najviše uzimati u obzir kriterij prihoda, pa i socijalno i zdravstvene neke druge kriterije. I šteta što će nas to možda, što će to odgoditi malo primjenu toga natječaja, ali ja sam siguran da će se, što god su našli, da će se brzo ispraviti, jer ta odluka je zapravo stvarno fair prema građanima grada Zagreba. I u tom kontekstu, evo, rekao bih da sam jako razočaran što takva odluka koja stvarno ide na ruku građanima pada na sudu, a u isto vrijeme vidimo primjere gdje kandidat za predsjednika Primorac je kupio stan u pola cijene, Dujići u Šibeniku su isto kupili ispod cijene stanove, sad ih rentaju turistima, ovaj su prodali za, Primorac je prodao svoj stan dan nakon za duplo veću cijenu i takve stvari nikad nisu bile protivno zakonu u Republici Hrvatskoj. A kada nekog počne uvoditi reda, onda se odjedan potjavljaju sudovi i ruše odluke. Mi nećemo naravno na to pristati i ići ćemo dalje, jer smatramo da je ta odluka pravedna, svrsishodna i da će poboljšati priuštivo stanovanje sveukupno u Zagrebu. Kada govorimo o uvođenju reda, kako vam se čine u smislu cilja priuštivog stanovanja ove mjere i stambena politika, nacionalna stambena politika koju predlaže vlada, uključivo i porez na nekretnine? Pa super je da se napokon krenulo u to. Znači, ova vlada već ima 8 godina mandata i do sada nismo osim APN-ovih kredita imali ni jednu mjeru koja je išla ka tome da se osigura priuštivo stanovanje, a i ta mjera je, to smo vidjeli i od razno raznih analiza, kako od HNB-a, tako do Europske komisije, da je pogoršala priuštivo stanovanje jer je posljedično digla cijenu nekretnina za cijelo tržište. Hoće li ove sve mjere koje su najavljene po vama utjecati na smanjivanje cijena nekretnina? Vidjet ćemo, jer ne znamo još koji će biti puni opseg tih mjera. Te mjere često funkcioniraju kao zakon spojnih posuda, da. Tako je, ali čini mi se da neke stvari idu u dobrom smjeru, ali možda nisu dovoljno jako naglašene. Tako recimo porez na nekretnine za koje ste pitali, super je da se napokon uvodi i super je da će se oporezovati prazne nekretnine, ali pitanje je li iznos tog poreza dovoljno velik da bi spriječio uljev špekulativnog kapitala na tržište nekretnina u Hrvatskoj, koji je glavni motivator toga da cijene nekretnina u Hrvatskoj dalje rastu, a posljednično onda i cijene najma zbog toga rastu. Znači, hoće li ovako nizak iznos od 8 euro po kvadratu utjecati na to da ljudi koji zarade na godišnjoj razini od tih stanova i 16 i 17 tisuća eura, hoće li tih 800 euro utjecati na to da manje ljudi pakiraju kapital u hrvatsko tržište nekretnina? Sumnjamo. Mi bi više išli na to da smo mi na vlasti, sigurno bi išli u tom smjeru da se proširi broj obveznika poreza na otuđenje nekretnina, da se zapravo oporezuje treća i svaka daljnja, ali progresivno sa svakom daljnjom nekretninom. Tako da onaj koji ima višak nekretninskog bogatstva, onaj koji ima 4, 5, 6, plaća više od onoga koji ima 1, 2,
dvije ili tri. Kažete da ste na vlasti, pa jeste na vlasti u glavnom gradu Republike Hrvatske već 3,5 godine. Što ste konkretno napravili da bi ovom gradu stanovanje bilo priuštivije, osim ove odluke koja je stavljena po strani, i što je zapravo plan? Da, pa zapravo smo već dosta toga napravili. Jedna od prvih stvari koje smo napravili, zabranili smo prodaju gradskih stanova. To smo upravo napravili jer je onaj fond o kojem sam pričao jako mali, samo 6000 stanova, i shvatili smo da se on toliko brzo rasprodavao da je grad imao sve manje i manje mogućnosti utjecati na cijenu najma. Mi smo, jedna od prvih stvari koje smo napravili, bila zabrana prodaja tih stanova. Onda smo pokrenuli projekt izgradnje 300 novih stanova u Podbrežju i nalazimo zemljišta za još takvih nekoliko projekata kako bi povećali taj fond stanova. Pored toga, digli smo na maksimalnu razinu porez na turistički najam, na dnevni najam, kako bi demotivirali veći broj ljudi da iznajmljuje, da koriste svoje stanove za dnevni najam, i kako bi ih puno više bilo na tržištu dugoročnog najma. I konačnici, donijeli smo tu odluku koja sada čini se pala, ali koja napokon izjednačuje sve korisnike stanova po istim principima, da oni da nema više zaslužnih građana, da oni koji su dobili, da nema oni koji su dobili preko reda, nego svi koji su u gradskim stanovima idu sada po istim pravilima. Tako da oni koji su najsiromašniji plaćaju 2,4 kune po kvadratu, tada je još bilo kune. Oni koji su iznad 30% mjesečnih prihoda plaćaju od 12 pa do 24%, ovisno u kojem razredu spadaju. A oni koji imaju prihode debelo iznad prosjeka, oni nemaju više pravo za produženje ugovora i oni mogu, s obzirom da imaju takve prihode da mogu naći alternativni način stanovanja, oni onda mogu prepustiti taj stan nekome drugome kako bi stvarno onima koji su u potrebi imali, kako bi za njih imali dovoljan broj stanova. Kako mislite da će proći ovaj prijedlog mjere da država, zapravo da građani koji imaju nekretnine prepuste državi njihovu uporabu za neku naknadu koja bi bila odmah isplaćena? Kad gledamo takav tip mjere, ja mislim da je to dobar tip mjere. Da mi u Hrvatskoj, jedan od najvećih problema kod stanovanja je što naš zakon o najmu stanova je takav da se niko ne osjeća sigurno kad je podstanar. Znači, preko noći vam se može dignuti stanarina i za duplo. Mogu vas reći, evo, za 20 dana meni će se tu useliti sestrična, moraš se iseliti. I ne postoji zapravo nikakva sigurnost stanovanja u tom statusu. U tom smislu da smo mi imali mjeru koja subvencionira takav status koji je još uvijek nesiguran i koja ostavlja vlasnicima nekretnina da time upravljaju, to sigurno ne bi bio bolji način. Postoji bolji način od ovoga, a to nije da APN, koji se je već više puta pokazao kao i institucija koja loše se bavi stanovanjem, koja je na momente imala i koruptivne neke afere. Mi mislimo da bi puno bolje kada bi se upravljanje tim stanovima dalo upravo jedinicama lokalne samouprave koje to onako rade sada. Znači, grad Zagreb ima već 6000 stanova na upravljanju. Kada bi se dodatni fond stanova dao jedinicama lokalne samouprave da njima upravljaju, to bi sigurno povećalo mogućnost grada da s time bavi. S druge strane, ima i ovaj nefer aspekt da se u đuture daje, ne znam, 30, 40 i 50 tisuća eura za najam. Mi mislimo da je to isto pogrešan pristup. Time se nagrađuju oni koji su, nažalost, držali te stanove praznima iz nekih razloga. Mi bi naravno išli kao onome što smo i ranije govorili, većem poreznom opterećenju tih stanova, i da zauzvrat, umjesto da plaćate to porezno opterećenje, da kao mjera olakšanja bude da oni daju na upravljanje gradu ili nekoj drugoj. Hvala vam puno na ovom zanimljivom gostovanju. Svakako će pred ove lokalne izbore, koji će biti vrlo živi i zanimljivi, biti još puno, puno rasprave o održivom stanovanju i priuštivom stanovanju, koji je jedan od ključnih problema danas. Hvala.